Gledatelji, lijep pozdrav. Vrijeme je za ulazak u još jedan labirint. Ostanite s nama. Ja sam od normalne jedne situacije preko noći postao meta da se svaka ono šuša koja se sjeti tamo iz nekog lokala vas nabacuje. Šta će, ljudi nemaju svog nekog života? Mene je zanimljivo da se ona u svom doktorskom radu bavi odgojem, moralom i tako, i kaže da je vrlina jedna zaboravljena riječ u hrvatskom jeziku. A s druge strane drži ljestve jednom Milanu Bandiću sa nekolicinom optužnica, osobi koja je ono apsolutno devastirala Zagreb. Bivši šef JANAF-a Dragan Kovačević ponovo je završio u Remetincu. Tereti ga se da je za sklapanje poslova s JANAF-om uvjetovao i uzimao mito. Stanove i automobile za sebe i sebi bliske osobe. Ja sam sve u životu mogao zamisliti, imao sam sve scenarije. Pasti sa aviona, poginuti, umreti, osim ovoga scenarija. Ovaj scenarij svakako nije ugodan, ali ću ja dalje u sudskom procesu, uvažavajući sve zakonske propise ove države, dokazati svoju nevinost, koju sam potpuno siguran. Ivane, Majko Mila. Sve okej. Ja vas molim, posebno medije, da date meni pravo da se i branim. Jer najgore ovo što mi se dogodilo 3 mjeseca, stavite me ovdje u pakao. Stavite u pakao 3 mjeseca i vi udarate kako god hoćete. Ajde, bok. Tako je po izlasku iz Remetinca govorio Dragan Kovačević. Na slobodi se, kako se čini, nije stigao ni pošteno odmoriti, a već je nakon par mjeseci ponovno prepraćen. Najprije sucu istrage, pa natrag u pritvor. Istraživanjem porijekla njegove imovine otkrivene su nove sumnjive transakcije, a Sava u kojoj je uoči prvog uhićenja, kako tvrde istražitelji, bacio svoje mobitele, ipak nije uspjela oprati sve, pa ni poruke koje je slao godinama unazad. Tata, ja sam odabrala. Zašto želiš Alfu? Mogla si uzeti Mercedes. Provjerom imovine bivšeg šefa JANAF-a, ali i njegove obitelji, istražiteljima je za oko zapelo vozilo njegove kćeri. Utvrdili su da ga nije platio on, već njegov prijatelj Ivan Širić, brat Ivane Širić, direktorice većine Kovačevićevih tvrtki. Pa ja ne bih iznosio detalje, samo mogu potvrditi da se radi o kaznenom dijelu primanja mita. Novi automobil za kćer, najam drugog luksuznog vozila za sina, stanovi u Splitu i Zagrebu, pokloni su koje prema USKOK-u prima od Širića, vlasnika tvrtke Cefis, kako bi mu omogućio milijunske poslove s JANAF-om. On je iznio obranu, porekao je krivnju u cijelosti. Da su spomenute nekretnine ipak njegove, iako se službeno vode na Cefis, USKOK zaključuje iz brojnih SMS-ova koje je Kovačević izmijenio sa svojom arhitekticom, koja mu je slala račune i obavještavala ga koji su materijali korišteni za uređenje. Sve si plaćala unaprijed i onda jebiga. Nitko te više ne šljivi poslije. Tijekom 8 godina Kovačevićeva mandata, Širićeva je tvrtka dobila više od 18 milijuna kuna vrijedne poslove. USKOK navodi da je tvrtki MGS omogućio nabavu vatrogasnih vozila vrijednih 16 milijuna kuna i to pod uvjetom da kao podizvođač angažiraju Širićev Cefis i za to mu isplate više od 4 milijuna kuna. Sa gospodinom Širićem je dugogodišnji prijatelj i poslovni partner. Kako se doznalo, Širić je Kovačevićev blizak prijatelj još iz studentskih dana. Kad je on postao šef JANAF-a, cvatu i poslovi Širićeve tvrtke, koje je i nominalni vlasnik luksuznog stana u Ban centru u samom srcu metropole u kojem je živio Kovačević. Da li on vlasnik tih nekretnina? Ne bi ulazili... Činjenica da je živio u nekretnina u Ban centru. Ne bi ulazio dalje o nijakvim činjenicama. Možemo vam jedino reći da kategorički je porekao da bi mogao i da bi počinio kazneno djelo kako mu je stavljeno na teret poukom o pravima. Drugi stan, onaj u Splitu, nalazi se u zgradi koju je kao suinvestitor izgradila tvrtka u vlasništvu još jednog HNS-ovca, Ivana Vrdoljaka. Odmah po objavi te informacije, on je poručio da Dragan sigurno nema stan u vlasništvu u toj zgradi. Samo delaj i ne zatvaraj pogled prema moru. Nikad. Jel on koristio te stanove u Splitu, na Žnjanu i ove? Ja sam rekao da ne bi o detaljima. Ja vam sad ne mogu detaljno reći kad su te nekretnine o kojima se govori
stekle vlasnika, ali sasvim sigurno ništa se nije promijenilo ni u kakvom statusu unatrag zadnjih 6 mjeseci. Modus operandi posrnulog šefa Janafa tako se ponavlja. Naime, kad je prvi put uhićen, teretilo ga se za primanje mita od poduzetnika Kreše Peteka. Kava s Kovačevićem tog je poduzetnika iz Ivanić grada stajala gotovo 2 milijuna kuna. Novac kojeg je donio u vrećici s logom banke, Petek mu je predao u prostorima takozvanog kluba u Slovenskoj 9, jednoj od brojnih u imovinskoj kartici nepoznatih zagrebačkih adresa Dragana Kovačevića, ali kako se doznalo, okupljalištu političke i društvene elite. Vaš je posao da pravite od ničega nešto. Kad ja vam sad rekao što je klub, da je to prostor od 30 kvadrata u koji su ljudi donosili svoju hranu, da je jedno druženje, ako je zabrana ovome društvu da se družite, da jednostavno komunicirate, a tu je bilo 70% vaših kolega koji su tamo dolazili, svi su dolazili tamo i to je bilo jednostavno za ljude od druženja, to nikakav elitni klub, bilo je 2-3 puta su došli neki ljudi iz politike, onda ste vi u medijima napravili to da je to neki elitni klub. Moć i pozicija koji su mu omogućili vlasništvo nad klubom, 8 stanova, kljet s bazenom u Zagorju, velebnu grobnicu u Aleji Velikana na zagrebačkom Mirogoju, za koje je javnost doznala tek nakon uhićenja, dio su mozaika još jedne hrvatske priče o usponu i padu. Ali, kažem, kad prođete ovo, onda vam postane manje bitno, imate ono, i život vam nije toliko više vrijedan nego prije toga kad gledate da možete preko noći. Preko noći, dakle, ja sam od normalne jedne situacije preko noći postao meta da se svaka ono šuša koja se sjeti tamo iz nekog lokala vas nabacuje. Šta će, ljudi nemaju svog nekog života i onda, okej, ako sam ja treba biti žrtva, dati svoj život za to, okej, ja nemam tu problem. I dok se spekulira kako je nakon novog privođenja spreman sve priznati, krakovi afere Janaf zahvatili su ne samo političare, suce, glumce i novinare koji su se družili u njegovu klubu, nego i susjede. Tako je poduzetnik Goran Puklin osumnjičen da je u svom stanu čuvao Kovačevićeve milijune. Iako je on tvrdio kako je riječ o njegovu novcu, njegova supruga Mirela Alerić Puklin morala je otići s mjesta zamjenice županijskog državnog odvjetnika. Puklin sam kaže da je to njegov novac, a Puklinu bi bilo najlakše reći da je moj novac i on riješio stvari. Vezan, znate koji ja imam Puklinova veze? Da imam u toj zgradi od mojih malih ovih poduzeća koji se bave sa iznajmljivanjem garsonjera, konzultingom, ima arhiva na -1. A Puklin ima stan u toj zgradi. I to je naša jedna poveznica. I oni su našli... Niste prijatelji, niste suradnici, niste... Nikakvi mi susjedi koje znamo, dakle. Ali meni je žao, evo Isajde od sve žao, ja ne znam njegov, čak ni ne znam u suprugu, ali koliko sam čuo da je bila jako dobra zamjenica državnog odvjetnika. I da je ona nastradala ničim izazvana. Ničim izazvana je nastradala, čovjek ima svoj novčanik, dokazuje, ako će potom onda možete ići u svačiju kuću i tražite neko, ali imate vi u kući 100.000 kuna, 200, povijek. Teško da će kod nas biti. Janaf mu je, ako je vjerovati istrazi i osnovnim matematičkim vještinama, služio kao bankomat. No ta je monopolistička tvrtka u većinskom državnom vlasništvu, kaže, narasla njegovom zaslugom. Kad sam napravio u 8 godina sa timom ljudi od nikakvog poduzeća, malog, neke jedne cijevi, napravili smo doslovno naftnu kompaniju, onda su me ovako preko noći su vas stavili da vas nema. Ja, dakle, ne mene nema mi više na popisu. Sad moram se pravno boriti da se vratim na posao. Možda nam se Kovačević jednom pridruži na poslu u medijima gdje nedostaje rasnih istraživačkih novinara koji se bave temama korupcije i kriminala. U tome klubu, možda i vas koji ste tu bili, pa nije ko tamo nije bio, to nije nikakav klub. To je udruga Slavonska ravnica u kojoj se okupljali ljudi iz Slavonije njihovi pred. Donesete bocu vina, donesete čvarke, donesete hranu i onda se tamo jede i tako. Ja ću sada napraviti ponovo svoju neku privatnu kompaniju, malu neko poduzeće, konzultim, gradit ću sve, kopat, sve što treba, meni nije vam teško raditi. Sve, možda odim u medije, postavim možda i novinar. No prije nego se vitez Slavonske ravne i Slovenske 9 pridruži klubu novinara, javnost najprije treba doznati kako je točno stekao svoju više nego pozamašnu imovinu. Ja bi se na glavu iz aviona bacio da sam ja ukrao nekome jednu lipicu u životu. Ja sam iz jedne poštene familije slavonske koje radi, koje mi smo, ako ćemo tako reći, ja sam iz relativno bogate familije slavonske. Dakle, ne mogu reći da ne, ja sam odrastao
da smo imali. Nisam odrastao u siromaštvu. Ali to vam je u životu tako. U životu vam je sve dobro dok ne padnete. Onda kad padnete, onda su svi protiv vas. Od trnja do zvijezde i natrag za svoj usponi pad Kovačević ima objašnjenje. Jer u Hrvatskoj imate jedan veliki problem. Vi ne znam koliko ste ga svjesni ili niste svjesni, a to je uspjeti. U Hrvatskoj će vam sve oprostiti osim uspjeha. Posebno ako se dokaže da je taj uspjeh obilato plaćen novcem poreznih obveznika. Jelena Pavičić-Vukičević, nekad SDP-ovka, vezala je svoj politički put uz Milana Bandića. 20 godina vjerno ga je slijedila i podupirala. A nakon njegove smrti, umjesto najavljenog odlaska u Švedsku, odlučila je boriti se za gradonačelnički tron. Ali imamo ona stjena. Milan Bandić iza sebe je ostavio način vladanja koji je ispod svake razine primjerene demokratskom društvu. Način na koji je vrijeđao novinare, žene, iznosio seksističke izjave, način na koji je sakupljao svoje političke poene, obilazeći teren, služeći se jeftinim trikovima, obećavajući ljudima da kao da im je on nešto napravio, izgradio cestu, otvorio vodu ili tako slično, a zapravo smo to sve mi građani platili. Sve što vidite u financijama grada Zagreba i holdinga je na Potemkinovo selo. 2007. su uzete obveznice u vrijednosti 2 milijarde eura na londonskoj burzi. 2017. je to reprogramirano, nešto malo je smanjena kamata. Ništa nije vraćeno. Glavnice nije vraćen niti eurocent. A holding svake godine pokazuje dobit. Mislim da kad se otvore financije vidjet će se koje je to čudo. Dobar dan. Zašto ste se odlučili ipak za kandidaturu? Vjerujte da sam dobila toliko prekrasnih pisama, mailova, SMS-ova, tolika je podrška zapravo bila da u tom trenutku ipak čovjek počne razmišljati ili sad došao trenutak i za moju kandidaturu, a i kad sam vidjela ostale kandidate, mislim da je to bio taj trenutak u kojem sam, da se slikovito izrazim, prelomila. Jeste li spremni u kampanji primati udarce u ime preminulog gradonačelnika Milana Bandića? Jesam, ali s druge strane moram reći da je konačno došao trenutak da čovjeka pustimo da počiva u miru. Pijetet u odnosu na činjenicu da je gradonačelnik prebrzo umro nema nikakve veze sa time što javnost želi znati i mora znati što je to Milan Bandić iza sebe ostavio. Znam nekoliko ljudi koji su na plaći u gradu ili holdingu koji se uopće ne pojavljuju na svom radnom mjestu. Milan Bandić je imao jednu politiku široke ruke. I tu je zapravo bio ta način da ne stvara neprijatelje, nego upravo da svoje neprijatelje negdje ubaci u tu gradsku ili holding mašinu. I to će sve zapravo se sad pokazati koje su to ogromne brojke i ljudi i koji je to zapravo ogromna brojka u proračunu. Kada Jelena Pavičić-Vukičević kaže da će se građani grada Zagreba besplatno voziti žičarom, to je jedan jako licemjerna izjava s obzirom na to da žičara ne da je preskupo plaćena od strane građana grada Zagreba, niti je istina da bi bilo ko u ovom gradu išta dao građanima besplatno. Kad je Milan Bandić došao na vlast 2000. ona je ulazila u povjerenstva različita. Ne? Tim povjerenstvima obično je na čelu bio Kikaš, ako su bila povjerenstva za nabavu roba i usluga. Ne? Tu je bila onda i Jelena Pavičić-Vukičević. E sad mi vi recite kako jedna osoba koja je ona diplomirala germanistiku i komparativno se bavi sa nabavom roba i usluga. To znači da je ona direktno bila upoznata sa načinom kako se zarobljuje ovaj grad. A gdje je Zagreb danas nakon 20 godina vladavine Milana Bandića i njegovih suradnika, kroz slikovite brojke govori nam Dario Juričan. Prosječna brzina autobusa je 19 km na sat, a prosječna brzina tramvaja je 13 km na sat. Ja mislim da je to dosta. Sve možemo sporiti o tome ko je bio Milan Bandić ili nije, ali oprostite, 13 km na sat za jedan tramvaj, mislim da tu diskusija staje.
odvjetnica Ljiljana Maravić-Pirš u svojoj se karijeri često susretala s načinom funkcioniranja ljudi koji su vladali Zagrebom, pa znao kako je politici riječ. Gospođa Pavičić-Vukičević je dugi niz godina bila u sjeni zapravo gradonačelnika. Sjećate se da je 2008. godine javno objavljeno da joj je suprug bio zaposlen u gradskoj plinari, da joj je primjerice majka, sestrična i njezin suprug da su bili zaposleni u Zagrebačkim cestama, da joj je sestra bila zaposlena u gradskom uredu za izgradnju. Dakle, radi se o vrlo bliskim osobama gospođe Pavičić-Vukičević koje su sve bile zaposlene u gradskoj upravi. I dok Bandićeva nasljednica kreće u borbu za očuvanje 20 desetljeća zajedničke vladavine, istovremeno na Zagrebačkom županijskom sudu odvija se više suđenja takvoj politici. Politici o kojoj najbolje govore sami njezini akteri. Jedno mi negdje neku kompostanu praznu, da otrljamo to tamo iskrenemo i nikome ništa ne govorimo. Nemamo. Niko ne zna, otrlja se i stovari i šuti. Da. Jel me kužiš? Ja kužim. Kužu se i sa Toljanom. To će se, propjevat će neko da vozimo to u tijelu. U HNK kad je bila komemoracija, tamo su bile monumentalne rečenice. Mila Bandić je drugi najznačajniji političar nakon Franje Tuđmana. Pra meni je jedna genijalna blasfemija. Jedan Milan Bandić koji je imao nekoliko optužnica, koji je zajedno sa svojim pročelnicima i suradnicima ima 10 optužnica na županijskom sudu i odjednom drugi najvažniji političar nakon Franje Tuđmana. Imate slučaj Vide de Marino metanja pravde gdje je Bandić nju tražio da potpiše da su slike koje on držao u vikendici u Samoboru, da potpiše da su u vlasništvu zaklade koje je vodila Vida de Marino. Da, došao je u moju sobu u poliklinici Aviva i onda mi je tumačio da bi ovo sve svoje obrazloženja, da bi mu se na taj način trebalo pomoć da kažem da je to od zaklade. Ja sam se onda malo već i razljutila, rekao sam stalno idem u taj ustav zbog tvojih slika, ne dolazi u obzir da ja to više... Vidjela sam da je tu bilo masu toga, 237 umjetnina na tom popisu piše. Znači... Dobro, je uopće bila jedna slika u vlasništvu? Nije, ma ne. I zbog toga je po drugi put završio u Remetincu i oslobodio ga je Ustavni sud. Znači, on bi sigurno bio suđen. Je li onda bilo temelja za te optužbe koje su ga pratile? Ovo sve što sam mogla vidjeti uglavnom kroz medije, ne bih rekla da je tome tako. I dok Jelena vjeruje u Bandićevu nevinost, a zagrebački tramvaj puze brzinom od 13 km na sat, ništa ne košta razbacivati se novim obećanjima, onako kako je to činio i njezin učitelj. Hvala lijepo svima. Ja moram priznati, nije nikakav problem. Jedino sam malo ljubomorna na ovu masku Dinamovu koju imate. Pa ako imate kakvu vezu Dinamu, dajte ih, prosim, zamolite i meni jednu vas, da tako dalje. Daju. Odnosno, možda ću ja tu masku dobiti tek kad kroz 15 dana raspišemo arhitektonski natječaj za izgradnju novog stadiona i nitko nas neće smesti od tog puta da Zagreb i Dinamo da konačno dobe novi stadion. U blizini Dinamovog stadiona smještene su ravnice, naselje gdje je stan prije 10 godina kupila obitelj Pavičić-Vukičević. U imovinskoj kartici stoji da je stan od 100 četvornih metara kreditom kupio suprug. Investitor je došao do tog zemljišta zamjenom sa gradom Zagrebom, odnosno postojale su odgovarajuće kombinacije između geoprojekta, Petrokova koji isto tako bio u dijelu vlasnik nekretnina i grada Zagreba gdje je izvršena zamjena nekretnina. Međutim, iz tih ugovora o zamjeni nikada nije razjašnjeno, jel, na adekvatan i dostatan način koju površinu je grad Zagreb mijenjao za te nekretnine na kojima su sagrađene upravo ove zgrade u kojima stan ima gospođa Pavičić-Vukičević, gospodin Slavko Kojić i brojne druge osobe zaposlene u gradu Zagrebu. Znači, osobe koje su javne osobe bi trebalo odgovoriti na pitanje na koji način su došle do stanova koji su sada u njihovom vlasništvu. Po kojim uvjetima i po kojoj su cijeni prodavani stanovi Bandićevim suradnicima, pitali smo grad. Konkretan odgovor nismo dobili. Pitali smo i USKOK. Odgovaraju da formalna istraga još nije pokrenuta jer rezultati izvida još nisu poznati.
Mene je zanimljivo da se ona u svom doktorskom radu bavi odgojem, moralom i tako, i kaže da je vrlina jedna zaboravljena riječ u hrvatskom jeziku. A s druge strane drži ljestve jednom Milanu Bandiću sa nekolicinom optužnica, osobi koja je ono apsolutno devastirala Zagreb, čija politika je bila ono podijeli i vladaj. Pozivam i dalje sve naše sugrađane da nam se na tom putu pridruže. Jer mi smo ovdje kao njihovi zaposlenici jedino i samo to obvezni. Izvršavati njihove želje i njihove naloge. Kako bi naš Zagreb, Zagreb 21. stoljeća, doista bio i dalje najljepše, najugodnije mjesto za življenje. A zadatak onih koji dolaze je da ne budu nalik onima koji se ovih dana preslušavaju u zagrebačkoj sudnici. Kako Hrvate nauči da budu zakoniti, to je veliki problem. Ja, po propisima ravno je teško. To je isto koji kod medveda, šljive jede na jednom voćnjaku, a ode obaviti na drugom. Ostavština Milana Bandića je po meni ono jedan prljavi, ružni, zaostali Zagreb. Tako da očekujem da ova ekipa koja pobjedi na ovim izborima da junački pogine i to je u redu. I bio ovo još jedan labirint. Sve naše propuštene emisije možete pogledati na multimedijskoj platformi HRTi. Pratite nas na društvenim mrežama. Uđite u labirint i za tjedan dana jer izlaz uvijek postoji. A za kraj donosimo jedno reagiranje. Netočna informacija da sam ja, Mladen Ninčević, bio investitor. Investitor je bilo trgovačko društvo Centar Projekt d.o.o. u kojem sam zajedno s još jednim direktorom skupno zastupao isto trgovačko društvo. Netočna informacija da sam ja, Mladen Ninčević, tužio grad Zadar. Naime, grad Zadar je tužio trgovačko društvo Centar Projekt d.o.o. Netočna informacija da sam ja, Mladen Ninčević, tužio tri stanara. Naime, spomenuta tri stanara su tužila trgovačko društvo Centar Projekt d.o.o., a trgovačko društvo Centar Projekt d.o.o. je podnijelo protutužbu u odnosu na tužbu koju su podnijela spomenuta tri stanara u tom istom parničnom postupku u kojem su tužbu podnijeli spomenuti stanari radi smetanja njihovog navodnog posjeda na zemljištu koje je tada bilo u vlasništvu društva Centar Projekt d.o.o.